Dobar dan svima. Sve vas srdačno pozdravljam. Za one koje me ne znaju, ja sam Snježana Bakarić-Palička i urednica sam geografije u školskoj knjizi. Ja vas lijepo molim samo informaciju, čujemo li se, da li me vidite. Ja se nadam da se čujemo i da me vidite. Evo, čujemo se. Hvala vam na informaciji. Dobro nam došli. Evo, danas smo ovdje zajedno da se još jednom podsjetimo i da se još jednom zapravo vas potaknem na korištenje svega našeg materijala koji smo napravili kao podršku za vas i kao nastavak, odnosno obećanog svega onoga što smo obećali u proljeće, kako bi vam nastava bila jednostavnije, kako bi sve ono što, sve one potrebe koje zahtijevaju, zahtijevaju prema vama i agencije ministarstva bili najjednostavnije. Evo, prije svega, bez obzira što je bilo prije dva dana, ja vam čestitam Dan učitelja i svim nagrađenim učiteljima također čestitam, jer zaista mislim da ste svi vi zaslužili nagradu, a mislim da su zaslužili i neki od vas koji eto nagradu zato što je ograničeni broj nisu ni dobili. Dakle, svi vi ste pobjednici, svi vi koji radite zajedno s učenicima, barem što se tiče geografije, mislim da radite dobro i eto, još jedan put svima čestitka. Evo kako smo zamislili ovu našu prezentaciju. Dakle, što se tiče geografije, geografija se birala samo u petom i šestom razredu. Dakle, u petom i šestom razredu udžbenici su novi, napravljeni prema novom kurikulumu, dok su udžbenici geografije za sedmi i osmi razred napravljeni, odnosno još uvijek vrijedi stari plan i program, dakle vrijede i stari udžbenici. Ono što bih htjela naglasiti, posebice za kolege koji rade u eksperimentalnim školama, dakle u sedmom razredu, posebice u prvom polugodištu, plan i program je vrlo sličan novom kurikularnom pristupu, odnosno ishodima. Te upravo zbog toga, znači, ministarstvo očigledno nije raspisalo natječaj za sedmi razred, tako da bez obzira na to, bez obzira na korištenje starih materijala, mi smo vam priredili i poslali svima koji su se javili i pripreme i godišnji izvedbeni kurikulum i tematska planiranja, kako bi vam, ponavljam još jedanput, i vama u eksperimentalnim školama nastava bila što jednostavnija. Također bih željela napomenuti za sedmi razred, a to je da ćemo sve one nastavne teme koje nisu unutar udžbenika, koje su relativno nove i koje su nešto drugačije od onoga što imate s učenicima, uredno vam slati, tako da zajedničkim snagama prebrodimo ovu školsku godinu. Ono što je također važno reći, sljedeće školske godine, znači, biraju se sedmi i osmi razred, imat ćete, znači, novi udžbenik i za sedmi i za osmi razred, tako da zaokružimo cjelinu. Međutim, bez obzira na odabir, vi ćete sljedeće godine, osim učenika, učitelja u eksperimentalnim školama, raditi sedmi razred po novom programu, odnosno po novom kurikulumu, a osmi razred završiti po starom nastavnom planu i programu, odnosno završiti sa Republikom Hrvatskom. Dakle, uz naše nove udžbenike, uz naše autore koje svi već znate, znači Danijela Orešića, Igora Tišmu, Ružicu Vuk, Alinku Bujan i Predraga Kralja, ja također zahvaljujem svim našim suradnicima i svim našim autorima dodatnog digitalnog sadržaja i podrške nastavnicima, bez kojih ovaj kompletni materijal i ova cjelovita podrška koju nudimo uz udžbenike školske knjige ne bi bila moguća. Kako to izgleda? Dakle, ono što je važno napomenuti, naša podrška nastavnicima nalazi se na e-sferi. O tome ću vam još jedan put kasnije pokazati pristup i put ka našim materijalima. Ono što je jako važno spomenuti, važno je spomenuti da se morate prijaviti, odnosno registrirati samo jedan put. Moje samo pitanje, ako mi možete javiti
Znate li se svi koji ste ovdje prijaviti na e-sferu ili vam je potrebno pokazati put do prijave s obzirom da ne bi došlo do nekakvih zabuna, pa ako vas mogu samo moliti u chatu, je li potrebno prikazati na koji način se registrirate, odnosno prijavite na e-sferu? Ok, vidim da svi za registraciju. Aha, evo kaže jedna kolegica da mogu pokazati. Evo onda ću vam to ukratko i pokazati. Dakle, evo samo sekundu. Dakle, evo ja ću se sada odjaviti, čisto da vam bude, znači da imate iz početka. Sekundu. Znači, odete. Kad dođete na e-sferu, ja sad uopće ne razumijem zbog čega mi ne da odjaviti se. Samo sekundu. Ne. Evo, probat ću na još jedan drugi način. Evo ovako. Meni iz nekog čudnog razloga ne da odjaviti se. Evo ga, uspjela sam. Dakle, ono što je jako važno, kad uđete, znači kad ukucate e-sfera.hr, ovdje imate udžbenici i prijavi se. Kliknete na prijavi se i dobijete mogućnost, znači, za registraciju i za prijavu. Ono što je važno reći, ako ste se prijavili putem Facebooka, putem Gmail adrese ili nekog druge adrese, ako ste se na taj način registrirali, uvijek se morate sa tim mailom i sa tim načinom prijavljivati. Ako se niste prijavili, registrirajte se jednom i nakon toga upišete vašu email adresu i upišete vaš password koji ste sami odlučili. Možete sejvati. Evo ja sam upravo sad napravila grešku. Dakle, ovo mene sad stvarno nešto zeza. Ja uopće sad ne razumijem zbog čega meni ovo ne dozvoljava prijaviti se. Evo, ne, nisam uspjela iz nekog čudnog razloga. Evo, probat ću i na ovom drugom. Znači, mail mi je točan. To se vjerojatno možda i kod vas ponekad dogodi. Ali evo sad ja ću samo moliti tehničku podršku ako mi može pomoći, jer ne znam zbog čega mi se ne može sad prijaviti, a bila sam prijavljena. Pa ćemo onda pokazati kad mi tehnička podrška otkloni kvar. Evo ja ću još jednom provjeriti. Ne. Ok, molim tehničku podršku da mi pomogne. Doći ćemo ponovno do e-sfere pa ću vam pokazati zbog čega. Moguće da je nešto samo u nekom kliku, ali evo, ne znam, na pamet pa ćemo provjeriti zbog čega se to dogodilo. Dakle, kad se prijavite, vi možete doći do podrške nastavnicima, a ono što je jako je važno da zapravo učenici ne trebaju prijavljivati na e-sferu, nego da učenici na naše materijale s pomoću aplikacije koju kupuju na pametnom telefonu ili na tabletu i preuzmu besplatnu aplikaciju, očitaju ovdje ove kodove i s tim kodovima ulaze unutar same e-sfere. Evo kolega mi je rekao da sam se prijavila, evo samo ću još jedanput provjeriti da li je to
da li je sve u redu? Samo sekundu. Ja opet tu ne vidim da sam prijavljena, pa eto, ja se ispričavam, ali ovo mi se na nijednom webinaru do sad nije dogodilo. Stvarno ne razumijem. Evo, samo sekundicu, pokušat ću još jednom. Maknut ću sve e-sfere koju god imam i evo, neki problem se dogodio, došla mi je kolegica javiti da će doći iz podrške mi neko pomoći, a mi ćemo onda nastaviti sa prezentacijom dalje. Dakle, za učenike, učenici se nije potrebno prijavljivati, već zapravo samo preuzmu aplikaciju na pametni telefon i tablet, a prijava je za vas i registracija je za vas, zato što sva kompletna podrška je isključivo i samo za vas. Idemo dalje. Dakle, što se nalazi na našim digitalnim sadržajima? Znači, na našem digitalnom sadržaju nalazi se bezbroj tabova. Ja sam ih ovdje nabrojala. Kad se uspijem prijaviti, to ću vam i pokazati. Znači, i EGEA i Vizualno plus i ono na što smo jako ponosni, G-sfera, video, istraži. Tu su zapravo 3D modeli, igrom do znanja, slušaonica, kartice za samoprocjenu, pomoću učenju, sažetak, pojmovnik i preporučeni linkovi. Evo, ja ću sad samo malo sekundu prekinuti prezentaciju i zamoliti kolegicu iz informatike da vidi u čemu je riječ, da riješimo odmah problem prijave na e-sferu. Mateja, izvoli. Pozdrav svima. Evo, Mateja, dok to radiš, možeš mi molim te samo reći zbog čega se to događa i ako se dogodi korisnicima što da učine? Samo sekundu. Inače se ovo ne događa, ali ako se dogodi, vjerojatno je do neispravne lozinke. Dakle, ako se ovako nešto dogodi, ja vas lijepo molim da se obratite na podrška učiteljima školske knjige. Mi ćemo vam poslati, na kraju prezentacije ćete imati adresu i onda će, kao što su meni pomogli naši informatičari, naša multimedija, tako će pomoći i vama. Dakle, može se dogoditi da zbog nekog čudnog razloga se to dogodi, kao što se, ponavljam još jedan put, dogodilo sada i meni, ali evo, ulogirali smo se, znači kad se ulogiramo, dođete na predmetnu nastavu, kliknete predmetnu nastavu,
Evo samo da se pokaže, odete na geografiju i sad imate ovdje GA1 i GA2. Ako niste primijetili, ovdje imate prelistaj udžbenik, prelistaj radna bilježnica za pomoć u učenju, prelistaj radnu bilježnicu, nastavne listične, slijepe karte i atlas u GA1, a isto to osim atlasa, s obzirom da se atlas uzima u petom razredu, imate i na GA2. Kad kliknete na podršku, možete doći do naših digitalnih sadržaja preko ovih naslova nastavne jedinice i tu onda zapravo ulazite u ono o čemu sam vam malo prije pričala, o podršci u kojoj se podrška koja je namijenjena vama, ali podršku koju vide i naši učenici. Evo kako to izgleda, dakle EGA, tu su zapravo materijali koji su namijenjeni za neki dodatni sadržaj, vizualno plus. U vizualnom plus su obilje fotografija koje su povezane također sa ishodima nastave geografije. Ono što sam malo prije spomenula i na to smo jako ponosni, vi ste tražili, odnosno vaša je obveza da imate u petom i šestom razredu barem jedno istraživanje. Evo mi smo vam zapravo ponudili istraživanje vezano za, odnosno povezano sa uporabom informacijskog interneta, odnosno GIS resursa u nastavi geografiji. I evo na primjer, ovdje je jedan od prijedloga, znači kako se koriste GIS resursi u vrstama padalina, gdje imamo jedan kratak tekst o samim padalinama. Nakon toga govori se o tome koji se GIS resurs koristi i onda, ako smijem reći, zapravo po koracima kao ona kuharica, što i na koji način se GIS koristi u nastavi, da bi kad naučimo koristiti GIS alat, došli do GI istraživačkog kutka sa zadacima za same učenike, plus dodatnih izvora za širenje GI obzora. Dakle, ovakvi materijali su napravljeni za šesti razred, za prvo polugodište imate šest istraživačkih radova, gdje znači unutar svakog taba, ako je povezano, ako je ima, nalazi se u ovom tabu koji se naziva GISfera. Također bih vam napomenula i da postoje i videi, znači videi su svi sinhronizirani, napravljeni u hrvatskoj produkciji. Jako sam ponosna i sretna i na to da smo napravili i male video tutoriale kako izraditi klimatski dijagram, kako naučiti čitati tematsku kartu i slično. Jedan od tabova koji je također novo dodan je igrom do znanja, gdje se koriste digitalni alati na što su učenici navikli tijekom ove nastave na daljinu. Slušaonica, to je nešto što je također novo. Dakle, za učenike koji imaju problema sa čitanjem, za možda slijepe i slabovidne učenike, kompletan udžbenik GA1 i GA2 je pročitan i ovako kroz ove video kratke audio zapise po nastavnim jedinicama, odnosno po odlomcima unutar nastavnih jedinica, mogu učenici sami slušati zapravo ono što piše u udžbeniku. Kartice za samoprocjenu. Dakle, to su ona klasična pitanja. Isto tako je neko od prošle godine, tražio da mu fale pitanja za ponavljanje. Evo, pitanja za ponavljanje su ovdje, s time da su odmah kad učenik samostalno odgovori na pitanje, može pročitati odgovor, a isto tako mu piše smjernica na kojoj stranici u udžbeniku nalazi se odgovor na to pitanje. Ono što je isto tako potaklo od vas, odnosno od vaših potreba, dok je bila nastava na daljinu, svi smo se nekako borili, prošle godine govorimo o nastavi na daljinu, svi smo se nekako borili sa digitalnim alatima i sa stvaranjem materijala za učenike koji nemaju teškoće u učenju. Mi smo sada ove godine pokušali napraviti i neke male zabavne igrice za učenike koji imaju teškoće u učenju i nazvali smo to pomoć u učenju, gdje su uz korištenje digitalnih alata napravljene zadaci i vježbe za provjeru ishoda učenja prve, odnosno osnovne razine znanja.
I ono što je bilo i prošle godine, znači unutar svake nastavne jedinice su i sažeci. U ovom digitalnom sadržaju nisu prikazani, nemam prikazan niti jedan tab koji se naziva istraži, pa evo možemo doći do jednog digitalnog materijala koji to ima. Mislim da je to na sljedećoj nastavnoj jedinici. Evo ako gledate, stvarno su naši digitalni sadržaji bogati. Ja zaista mogu reći da su to materijali koje je radio veliki tim ljudi i na svemu tome im hvala. Dakle, kad listate to, vidjet ćete 3D modele, da sad ne gubimo vrijeme i da vam pokažem dalje ono što je bitno. Ono što je također jako važno, važna je ova podrška nastavniku. Dakle, podrška nastavniku je podijeljena u nekoliko kategorija, od različitih priprema, sažetaka nastavnih jedinica, kartice za samoprocjenu, dodatnih izlaznih kartica, 2 inačice prezentacija, kriterija vrednovanja, godišnjeg izvedbenog kurikuluma, razredništva gdje su napravljeni planovi za sat razrednika od 5. do 8. razreda, rješenja radne bilježnice i tematska planiranja. Htjela bih vam samo napomenuti da su ta tematska planiranja, unutar tog taba tematskih planiranja nalaze se i 3 raspisana programa za učenike koji se školuju po posebnom programu, odnosno s teškoćama. Sve je u Wordu, tako da ih možete preuzeti i predati tamo gdje treba, dok se ne uvježbate u našoj novoj aplikaciji Asistent, o kojoj vam je prije nekoliko dana govorila i direktorica Matilda Bulić, a kasnije ću vas na to još i podsjetiti. Ova slika ovdje još samo bih vam htjela sugerirati, znači unutar knjige nalaze se ovi mali kodovi koji nisu na samom početku. I evo recimo ovo je prikaz jedne stranice, zemljina ophodnja, gdje ako se odčita ovaj kod, dobijete zapravo zemlju sa prikazom nagnutosti zemljine osi. Osim svega ovoga što sam ja vama pokazala, nemojte zaboraviti da je naš udžbenik i na Mozavebu. S obzirom da je Mozaveb nešto za što treba uputiti, odnosno uputiti i naše učenike, ja sam vam sad pripremila mali filmić na koji vi možete prikazati učenicima na koji način oni pristupaju materijalima koje se nalaze unutar Mozaveba. Pa evo možemo pogledati, a onda poslije, ako kolegica vam je, evo ja ću vam sad to i pokazati. Dakle, prvo što se morate se otvoriti novi račun ako ga nemate. Ako su učenici otvorili novi račun, ne moraju jednom kada uđu na Mozabook, više ne moraju otvarati novi račun i moraju se samo prijaviti. Nakon što se prijave, svoj password mogu zapamtiti, znači prijave se, zapamte i u principu to je to. Kada dođu do kako se aktivira novi kod, znači evo vidite aktivaciju novog koda. Novi kod je zapravo unutar korica knjige, pokazat ću vam kad završi ovaj video. Ja sam sad uzela jednu knjigu koju nisam prije stavila na svoju policu. To je knjiga iz glazbenog, dakle knjiga se očita. Kod se očita na koricama svake knjige, upiše se samo jednom i tu knjigu zapravo mogu koristiti tijekom svog školovanja. Nakon što ukucaju kod koji se nalazi na knjizi samo jednom, oni postavljaju još neka pitanja, oni kod aktiviraju. Znači, uspješno su ga aktivirali i nakon toga na svojoj polici nalaze tu knjigu koju su sad aktivirali i to je u ovom slučaju bio udžbenik iz glazbene kulture. Ako imaju, recimo, školske knjige na Mozavebu, na njihovoj polici naći će se sve knjige koje su oni preuzeli. Dakle, vrlo je jednostavan postupak. Još jedan put, s obzirom da ima puno informacija, kolegica vam je napisala link gdje se nalazi
gdje se nalazi ta uputa kako napraviti, kako se registrirati, tako da onda možete to zajedno proći sa vašim učenicima da koriste materijale koje smo za njih pripremili. Dakle, što se sve nalazi na Mozabooku? Na Mozawebu nalazi se svašta. Evo ja ću sad prikazati, ja ću vam sad pokazati na primjeru jedne nastavne jedinice što se sve može tamo naći. Ja se samo iskreno nadam da me neće i ovo zezati. Znači, moram se prijaviti i nakon što se prijavim, znači odem na moje udžbenike. Znači, vidi se ovdje da sam prijavljena. Ako vam se pojavi ovdje engleski jezik, možete također kliknuti da vam se prijavi, da vam se pokaže i kompletno sučelje na hrvatskom jeziku. I onda kad vidite, znači, moje knjige, kliknem na moje knjige. Ja ovdje imam nekoliko knjiga prijavljenih. Odem na GU2 i ono što se zapravo ovdje, što je ovdje za vas možda super, otvori vam se tamo gdje ste stali. Kao što primjećujete, u GU2 ima jako puno ovih malih kodova koji su kodovi Mozabooka. Dakle, to su pripremljene razni videi, razni kvizovi, ovo vam je oznaka nekakve info stranice i slično. A za učenike također je važno, ukoliko se pritisne ovaj ovdje kod koji se nalazi uz naš ovaj e-sfera kod, oni zapravo dolaze jednim klikom na materijale koji su na našoj e-sferi. Dakle, sve je povezano kad oni instaliraju i upravo zbog toga sam vam i pokazala način na koji se mogu registrirati na Mozaweb, kako bi svi materijali bili na jednom mjestu i kako bi im bilo sve dostupno. Imate li možda o ovome još neka pitanja ili možemo dalje? Ok, ako bude kakvih pitanja, onda ćemo kasnije. Ono što smo također jako ponosni, a to su naši dodatni obrazovni materijali koje je odobrila agencija, koje možete koristiti u vašoj nastavi. To je stvarno obilje materijala. To su, znači, uz naše radne bilježnice, tu su zadaci za vrednovanje A i B skupina za 5. razred, zadaci za vrednovanje A i B skupina za 6. razred. Ono što smo također napravili, vodeći računa također onome što ste vi tražili, napravili smo i C skupinu. Ove godine smo odlučili otisnuti i pokloniti svima koje se odluče koristiti naše ispite i koje kupe naše ispite. Odlučili smo pokloniti C skupinu za vaše učenike. Međutim, s obzirom da su ti ispiti trenutno u tisku, ja sam vam priredila, također molit ću kolegicu da samo ostavi link, ja sam vam priredila za prvu nastavnu jedinicu link gdje možete preuzeti C skupinu, a ako neko neće sad preuzeti, slobodno možete kontaktirati našeg promotora ili mene i ja ću vam link, odnosno prvi ispit poslati mailom, tako da ne budete ništa kasnili ako dok vi ne budete trebali te ispite, sam taj materijal ne bude dostupan. Tu su, znači, i nove slijepe karte. Htjela bih vas samo upozoriti da, recimo, u slijepim kartama za 6. razred na kraju karata se nalazi nekoliko strana milimetarskog papira. S obzirom da je 6. razred vrlo podoban, odnosno dobar za razvijanje geografskih vještina u smislu crtanja grafičkih prikaza, pa eto da ne morate razmišljati na koji način nabaviti i pribaviti milimetarski papir. Ono što smo također jako ponosni, napravili smo i radne bilježnice za pomoć u učenju i za 5. i za 6. razred. Oni su odobreni od strane agencije i evo danas mi je javio kolega da su danas otisnuti i možete ih naručiti preko našeg promotora, a isto tako i nastavni listići za samovrednovanje geografskih vještina.
I sad samo kratko bih htjela zapravo vas upozoriti na još, odnosno podsjetiti bolje rečeno, na još jednu važnu stvar, a to je vezano za, nažalost, ovu pandemiju korone, odnosno A, B i C scenarije poučavanja. Dakle, vodili smo računa o tome da su neki učitelji u školama, neki učenici su u školama, a neki su kod kuće ili je cijela škola u online nastavi. I bez obzira na to što ne znamo u kom rangu i kako će ta pandemija krenuti, mi smo od samog početka počeli stvarati materijale za online nastavu, za kombiniranu nastavu, tako da zaista imate sve. Kako to izgleda? Dakle, ako govorimo o onom A modelu, dakle o nastavi u razredu koje mi najviše volimo, to je zapravo sve ovo što se nalazi na e-sferi, što sam vam već i pokazala. Ako govorimo o nastavi na daljini i u novoj školskoj godini nalazi se na istom mjestu kao što se nalazila lani, da nemate još jedno logiranje, još jedne pasvorde, dakle sve vam je otvoreno. Kad kliknete na školskom portalu na nastavu na daljinu, otiđete na predmetnu nastavu, otiđete na geografiju i pojavi vam se ovakav prozor gdje kad kliknete na geografiju vidite nove dokumente. Evo ja sam ovdje pripremila dokumente, ovo je recimo sedmi razred, gdje vam je od prvog sata pripremljeno sve, tako da ako krenete u dvotjednu izolaciju zbog, nažalost, pandemije koronavirusom, imate i to pripremljeno. Koja je novost u odnosu na prošlu godinu? Novost je u odnosu na to da smo pokušali, upravo zato što ne znamo kojom dinamikom i kojim tempom vi radite i na koji način da usuglasimo nastavu u razredu i nastavu na daljinu, osmislili smo obrazac. Dakle, ovo je primjer jedne pripreme za rad u razredu. Ovo je obrazac koji vi možete dati učenicima za rad kod kuće. I jedan i drugi obrazac ima ishode. Ishodi su tu zato da i učenici i roditelji vide što se mora na tom satu raditi, da li se ponavlja ili se obrađuje novo gradivo i nakon toga zapravo aktivnosti, kao što dobijete ovdje aktivnosti učenika za u razredu, aktivnosti učenika za kod kuće i digitalne poveznice za neke alate koji su primijenjeni radu kod kuće. Na drugoj stranici, znači ovo je opet rad u razredu, a ovo je zapravo nastavak rada kod kuće. Kao što primjećujete, plan ploče je jednak, tako da ako imate neke učenike koji su u samoizolaciji, a neke učenike koji su u razredu, jedni i drugi imaju iste zadatke, isti plan ploče i kad se učenici vrate u razred, mogu normalno nastaviti raditi. I nakon toga neki dodatni zadatak, dodatni listić, dodatni pokus kako bi se ostvarili svi ishodi propisani ovim gradivom, ovom nastavnom jedinicom. Je li trebam još nešto o tome napomenuti? Ima li kakvih pitanja vezano za nastavu na daljinu? Dakle, nalazi se na školskom portalu, na istom mjestu na kojem se nalazilo i lani, samo smo ih sad malo usavršili kako bi zapravo mogli balansirati između jednog, drugog i trećeg scenarija poučavanja. Što bih ja još htjela vam napomenuti? Htjela bih vam napomenuti da je školska knjiga TV i dalje dostupna, gdje se nalaze webinari, Google učionica i različiti videi kako nešto napraviti. Na školskom portalu se nalaze tehnička podrška i slično, a ono što je također jako važno spomenuti, a to su sva podrška za sedmi i osmi razred, znači nalazi se ovdje, nismo ih izbrisali i htjela bih vam na ovoj stranici pokazati da se ovdje vrlo često neko mi kaže da ne vidi sve, upravo zato što ima toliko materijala da ima dvije stranice. Pa pogledajte, ako ste slučajno na drugoj stranici, kliknite na prvu da dođete do svih materijala.
Ono što smo obećali u samoj kampanji, obećali smo zapravo usavršavanje svim učiteljima 5 plus kluba, dakle svim onim učiteljima koji rade po školskoj knjizi i 5. i 6. razred. Dakle, modularne edukacije koje će voditi vrhunski predavači kao što su Borna Lulić, Nikša Sviličić, Goran Vlašić i Matilda Bulić i prema potrebi dodatni edukatori, dakle upravo na način kako vama odgovara. I za kraj, vidjela sam prije par dana, s obzirom da sam ja slušala sam webinar direktorice Matilde Bulić, da su neki od vas bili na webinaru. Dakle, s ponosom mogu reći da smo napravili nultu verziju aplikacije Asistent koju možete preuzeti u trgovini Play ili trgovini App Store, preuzeti ih na vaše tablete, odnosno mobitele, ili zapravo prijaviti se i imati desktop verziju. Ja o aplikaciji Asistent neću puno govoriti, dakle možete na YouTube kanalu Školske knjige pregledati uvodni webinar o aplikaciji Asistent, prijaviti se i malo proučiti koje su sve mogućnosti i što vam mi tu sve nudimo. Dakle, kompletna podrška i sve što ste tražili, sve smo napravili i evo sad nešto što je eto još ostalo meni reći. Ako nešto nisam rekla, ako imate još nekakva pitanja, dakle obratite nam se, možete direktno meni mailom, telefonom ili na podršku učiteljima e-školska knjiga. Još jedan put, evo ako će netko imati ovakve probleme kao što sam ja imala probleme sa prijavom na e-sferu ili na Mozabook, slobodno nam se javite, možda samo u jednoj točkici ili u jednom kliku problem. Dakle, evo, ako nema nikakvih pitanja, odnosno imate li nekakva pitanja, da vam sad odgovorim direktno na webinaru. Ako nema nikakvih pitanja, evo, javite se, zovite, pitajte, dajte prijedloge. Dakle, tu smo i vjerujem da ćemo i 7. i 8. razred napraviti na isti ovaj način, da ćete biti zadovoljni korisnici našeg 5 plus kluba i koristiti sve pogodnosti koje vam možemo dati kako bi vam nastava bila što bolja, što uspješnija i kako bi zapravo dok mi riješimo svu ovu papirologiju vi bili kreativni i radili ono što najviše volimo svi mi zajedno. Eto, pozdrav još jedan put. Do nekog drugog puta, do neke škole, do nekog viđenja u razredu, na nekom normalnom stručnom skupu. Sve vas srdačno pozdravljam. Lijepi pozdrav!